A prijedlog izbornog zakona koji je SDA uputila u parlamentarnu proceduru komentarisao i predsjednik SDP-a Nermin Mikšić. Istači vrlo jasno, dakle SDP je ozbiljna politička partija da bi davali komentare prije nego što napravimo analizu zakona. Upoznati smo se zakonom, nismo još svoju ekspertnu grupu angažirali da da analize. Dakle, bit će nam interesantno da vidimo kako se planira rješavanje ovih problema koje imamo trenutno i onog što usporava i što prijeti blokadama na izborima 2018. godine. U svakom slučaju, ono što, na što svi mogu računati, SDP će biti dio rješenja i tražiti zajedno sa svima koji budu raspoloženi za to rješenje problema izbora u Bosni i Hercegovini, a posebno sa posljednjim osvrtom na Federaciju Bosne i Hercegovine.